Evo, začet ćeš i roditi sina i nadjenut ćeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se Sin Svevišnjega. Neka mi bude po riječi tvoje. I ove godine, kao i prethodnih, uprizorenje živih jaslica priređuju članovi zajednice Čenakolo. Ovog puta program se odvija na igralištu osnovne škole Miroslava Krleže u parku Opatovina, a ne, kako je to do sada bilo, ispred Zagrebačke katedrale. Razlog je svima dobro poznat, a to je obnova. Prva predstava održana je u nedjelju 18. prosinca. Pa sama priprema je izgledala tako da momci i djevojke, evo, u istinu, požrtvovno i dajući sve od sebe su evo pripremili ovaj set koji vidite iza mene, kostime, plesove i sve ono što ide, muziku i sve ono što ide uz ove žive jaslice. Žive jaslice su prisutne, ajmo reći, u Zagrebu već tradicionalno svakog adventa, svakog Božića, tako i ove godine. Nismo se dali omesti s time da nas nije dočekala ista lokacija, inače ispred naše katedrale, već ovaj put ovdje na Opatovini, ali eto. Bog je to sve vodio i na kraju doveo do ovog predivnog momenta. Kako bi se posjetiteljima dočarala ljepota Kristova rođenja, sudjelovalo je svojim radom i talentima između 50 i 100 članova zajednice Čenakolo. Oni su osmislili predstavu i plesove, dok su im oko scenografije i kostima pomogli njihovi prijatelji iz zagrebačkog kazališta Trešnja. Meni je sad drugi puta da sam sudjelom u jaslicama, ali nisam ni mislio da će sad biti po drugi puta. Pa bile su dosta naporne, do 2-3 ujutro smo znali ostajati, pripremati pjesme, da se znamo usladiti kad treba ući, izaći, tako to. Uglavnom, bilo dosta naporne, ali kad čovjeku nešto unese srca i volje, onda nije teško. Živimo, kao donosim darove našem spasitelju Isusu, donosimo zlato, ova dva kralja donosim Tamjan i Smirnu, i time darujemo nešto. Nama Isus darao život, mi njemu darujemo nešto od nas. Eto, darujemo novi život i to sve što ide uz to. Pa bilo je sigurno zahtjevno, skupa smo ovdje puno imali stresa i skupa smo i radili i svađali se i pomirili opet i trajalo dobri 10 dana gdje smo se četvorca nas bili svaki dan, po čitav dan ovdje i trudili se da ovo sve bude kako treba. Sudionici i organizatori živih jaslica posvjedočili su što za njih znači biti dio jednog ovakvog projekta. Znači jako puno, znači pogotovo kad vidim radost ljudi, pogotovo malo djece, kad vidite nekoga ko nam je dao život, ko nam je dao nama, pogotovo u zajednici, ko nam je dao sve, u kojima se mi kojima se molimo svaki dan, s kojim pričamo, neke svoje patnje koje mi iznosimo. Uglavnom, jako puno nam je to ove jaslice su nam dali. Pa znači sigurno jedan dio sam velike stvari ovdje gdje mogu osjetiti taj mir i sve ovo što se događa ovdje u ovom vremenu, da isto malo posjetimo sve te ljude, da sve one stvari što su se izgubili u zadnje vrijeme, nekako vrijednost Božića, da se malo posjetimo zbog čega slavimo to i zbog čega smo danas ovdje i zbog čega smo tu. Pa za mene osobno znači da možemo biti svjedočanstvo u istinu i stame u svjetlo, što je na neki način slogan naše zajednice. Pokazati ljudima da eto mi, jadni, marginalizirani na kraju društva smo uspjeli pomoću Boga Isusa Krista, naše majke Elvire, doći do svjetla. I zašto ne to svjetlo posvjedočiti i drugima. Žive jaslice u organizaciji zajednice Čenakolo uprizorit će se još 1. i 6. siječnja, a termini su 16, 17 i 19 sati. Možda je ovo prava prilika da osjetite pravu radost Božića, ali i da uveselite sebe i najmlađe oko sebe. Evo zlata za najveće kralja na svijetu. Evo Smirna, u čast tvojoj žrtvi. Evo Tamjan, za svećenika nad svećenicima.